Dobre, ja svima dobrodošli u novi video ko s nima ja Veseli Dječak. Nakon tjedan dana opet ćemo snimati video Q&A. Ja vidim da ste već postavili dosta pitanja. Q&A ide idući tjedan, vjerojatno u petak. Danas snimamo top 10 u vezi Harry Potter. Ali prije svega, zavolio bih vas da na ovom videu, ako vam se svidio, stavite like i da probamo doći do 10 lajkova. Ako ste novi na kanalu, pretplatite se, podijelite ga s obitelji i prijateljima i s onima za koje znate da vole čitati Harry Potter. Jeli? I možete također iskomentirati, ne bi bilo loše. Evo ovdje imam baš jednu knjigu Harry Potter koju čitam. Pa kako sad čitam, to mi je dosta aktualna tema, zato sam odlučio napraviti ovaj video. Pa krenimo vidjeti koje su to top 10 najmoćnijih čarobnjaka u Harry Potteru. Tadan, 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 tadan. Top 10 najmoćniji čarobnjaci u Harry Potteru. Ovo je inače jedna slika od Harry Pottera. Pa krenimo. Za početak, Filius Flitwick. Mali, to jest velo nizak, bolje rečeno predavač čarolija, je ima goblinskog pretka. On je velo moćan čarobnjak. Kao što su i sami malo prije rekli, predaje čarolije. U petom filmu vježbavao je zboj, u trećoj knjizi je čajao vrata Hogwartsa da prepoznaju Siriusa Blacka. U zadnjoj knjizi u finalnoj bitci porazio je Antonina Dolohova, pa možda zapravo najvještijeg smetonošu, Izabela Trix Lestrange i Bartija Crouča, eventualno možda još pokojeg. Flitwick je bio, kao što smo rekli, dosta vješt čarobnjak, u svojim mlađim danima je bio jedan od najboljih u dvoboju i svi su ga velo poštovali, bio je dobar učitelj. I većina učenika je bila u jako dobrim odnosu s njim. Kingsley Shacklebolt. Kingsley Shacklebolt na 9. mjesto nas zauzima ovaj tamnoputi Aurore. On, kao što vidimo na slici, ima ovu kapicu, smeđe oči, lice. Ali opet, što je fizički izgled, kad sazna, shvatimo što je sve on učinio. On je za početak bio Aurore. To je, kao što su kod nas specijalci, jako moćan odred policije. I na kraju krajeva, nakon 7. knjige, postaje ministar magije. U 5. knjizi neopaženo je promijenio sjećanje Marijete Edgecombe kako ne bi izdala Harrya Pottera i Dumbledorevu armiju. Borio se, naravno, u drugom čarobnjačkom ratu. U 7. knjizi je čak ušao u dvoboj s Voldemortom, makar uz njega su još bili profesorica McGonagall i profesor Slughorn. On je bio član Reda Feniksa, koji je podmetnuo informaciju da je Sirius u Tibetu. Sirius je zapravo bio nedužen, ali ministarstvo je tragalo za njim. I na kraju krajeva u 6. knjizi je dobio zadatak čuvati bezjačkog premijera, to je premijera Engleske. I kao što smo rekli, nakon 7. knjige postaje ministar magije, znači od 1998. makar prije 2020. je prestao, jer u 8. knjizi saznajemo da je 2020. ministrica Hermiona Granger. Ovo je inače bitka za Hogwarts, prikazana jednom vrlo zanimljivom slikom. Vidimo diva, dementore, zmiju, čarobnjake. I ovdje vidimo i Minervu McGonagall, to je ona zbog šešira sigurno. I ovo bi mogao biti Kingsley, oni se boje s Voldemortom. Tako, samo na jedna sličica. Idemo dalje. A na kraju krajeva na 8. mjesto nas zauzima i sama Minerva McGonagall, profesorica preobrazbe. Ona je jako zanimljiv lik, to je ovako dosta oštra, stroga, ali pravedna profesorica. Ona je u drugom čarobnjačkom ratu bila članica Reda Feniksa i predavala je na Hogwartsu preobrazbu. Postojale su čak neke teorije da je ona smrtonoša, ali to nije bila istina. Što se tiče njenih moći, ona je stvarno vrlo moćna, ona je postala i animagus, mogla se pretvoriti u životinju bez čarobnog štapića, to je jedna rijetka sposobnost koju su imali još Rita Skeeter i harači. Ona je na kraju krajeva, kao što su malo prije rekli, imala u 7. dijelu direktan dvoboj s Voldemortom uz profesora Slughorna i Kingsleya Shacklebolta.
Minerva McGonagall je bila zamjenica ravnatelja na kraju šeste knjige, kad je umro Dumbledore je bila privremena ravnateljica dok je nije zamijenio Snape jer je Voldemort došao na vlast. Da, i tako, uglavnom to su većina njezinih talenata, dvoboj, ona je zapravo veliki talent je preobrazba. Pa da, bila je čak kratko ravnateljica u drugom dijelu. Uvijek je bila na strani dobra, makar neki su sumnjali da i nije. Idemo vidjeti ko nam je na sedmom mjestu. Ovo je Minerva McGonagall, to je isto jedna detalj. Kako se boji sa Severusom Snapeom koji je pokušao ubiti Harrya. Sedmi dio. Barty Crouch Jr. Ovo je moja lista, ena, ja sam ga dodaje stvarno jako, jako vještavnjaka, možda nepravedno zanemaren od svih. On je naravno bio zločinac i smetonoša odan Voldemortu. Njegov otac je bio Barty Crouch stari koji je radio u ministarstvu. Nakon prvog rata, on, Bellatrix, Rodolphus i Rabastan su uhvaćeni kako su mučili Nevilleove roditelje s kletvom Cruciatus. I on je završio nedoživotnoj robiji u Azkabanu. Ipak, on, njegova mama je zamolila Barty Croucha starijeg oca da ga spase. On je pristao jer je volio svoju ženu, a sina je nikad nije baš volio, tako da ga je spasio i držao ga je pod Imperiusom. On je pobjegao i prerušio se u Alastora Moodya godinu dana. Jako je vješto glumi, gdje je zavarao i Albusa Dumbledore, profesoricu McGonagall i ostale. Položio je 12 časova, 12 čarobnjačkih stupnjeva, to je maksimalan broj jer ima 12 predmeta. Usporedite to samo s Hermioninih 10 časova, ona je najpametnija vještica na svojoj godini, definitivno. Da, on je koristio, znači pokazao je sve tri neoprostive kletve, bio je učitelj. Cijelo vrijeme je pomagao Harry Potter da osvoji tromagijski turnir, čiji je PHP tvojeg putoključne kraje ubio Bajtija Krauča starijeg, ali je ipak na kraju uhvaćen. Šesto mjesto zauzima nam još jedan vješt čarobnjak. Što se? Alastor Moody, u kojeg je Barty Crouch bio preušen, stari Auroi, vrlo vješt sa staklenim okom i drevenom nogom. On je bio vrlo vješt u preobrazbi, obrani protiv mračnih sila, majka njega su zapravo prvi put upoznali u petom dijelu. Ali opet je bio vrlo vješt, makar je vrlo ovako kruta, ali ipak je uvijek pokušavao ne ubiti, nego zarobiti neprijatelje. Bio je, kao što smo rekli, već vrlo vješta u roje. I, ali u sedmom dijelu, nažalost, ubijen tijekom bitke sedam potera. Moody Avada Kedavra, makar je to bio prerušeni Barty Crouch Jr. Bellatrix Lestrange nam sasvim opravdano zauzima peto mjesto, jer je to vrlo moćna vještica posvećena crnoj magiji. Ona je smetonoša, fanatično odana Lordu Voldemortu, možda čak i zaljubljena u njega, potom potomak je stare čistokrvne črbnjačke obitelji Black. Ona uglavnom je dosta hladna i oštra osoba, makar je voljela Voldemorta i svoju sestru Narcisu. Poučavala je Drakea o Klumenciju, bila je Siriusa, svoju nečakinju Tonks, vilenjaka Dobija i onu lisicu u Pelčevom kraju. Sudjelovala je u mučenju Nevilleovih roditelja i u bitci za Hogwarts bila je zadnja smetonoša na nogama. Pokušala je ubiti Ginny, ali se umiješala Molly Weasley, još jedna vrlo naporna vještica koja ju je ubila. Idemo dalje. Gellert Grindelwald nas uzima četvrto mjesto. O njemu ne znamo baš puno, osim ako niste gledali Fantastične zvijeri, ja nisam. Znamo da je on bio črnjak gladan moći koji je tražio darove smrti i uzeo je Bazgov štapić. Grindelwald je potrebno započeo terorizirati črnjački svijet, ali u Engleskoj nije jer se bojao Dumbledora, čiju je sestru najvjerojatnije ubio on, makar i možda su i Aberford ili Albus. Tron je znači uspostavio teror, tijekom terora je umio i djed Viktora Kruma, sagradio je zatvor Neumengrad, bojio se sa Dumbledorom, dvoboj je trajao nekoliko sati, bio je vrlo naporno, ali na kraju ipak Dumbledore porazio Grindelwalda i zarobio ga u zatvoru koji je Grindelwald sam izgradio.
Bio je vrlo moćan u dvobojima čim se uspio dopeti Dumbledoru, u proučavanju povijesti magije i još nekim ostalim vještinama. Severus Snape nam zauzima treće mjesto, profesor čarobnih napitaka koji izgleda kao šišmiš i mrzi Harrya. Ha, to je jedan primjer čarobnjaka kojeg na početku niko nije volio, ali na kraju je postao vrlo omiljen. Makar, on je isto počinio neke zločine, bio je smetonoša, javio je Voldemortu za proročanstvo, ali kasnije se predomislio. Ubio je Albusa Dumbledora, ali kasnije saznamo da ga je on to zamolio. On je bio špijun cijelo vrijeme, i smetonoša, i agent, i vrlo vještarnjak. Borio se protiv Minerve McGonagall, protiv Harrya, protiv još mnogo, mnogo ljudi. Na kraju ga je ubio Voldemort, jer traži baš go štapić njegova. Always, on je jako volio Harryvu mamu Lily, zato je prešao na dobru stranu. Evo, gledamo kako Voldemort, ovaj Snape ubija Dumbledora, Avada Kedavra. Idemo, još imamo nešto, Lord Voldemort, gospodar tame na kraju krajeva, što reći o moći čarobnjaka čije se ime ne usuđuje izgovoriti niko osim Dumbledora i Harrya, bar ne do pete knjige, kad se Hermiona priključuje. Voldemort je vrlo zločest čarobnjak, ali opet vrlo moćan, otvorio odaju tajni, znači pronašao je odaju tajni koju mnogi ravnatelji nisu. Stvorio je Horcruxe, to znači da je podijelio svoju dušu na 7 dijelova da bude besmrtan, prakticirao je crnu magiju, bio je zapovjednik smetonoša. Vrlo je bio vješt, mogao je razgovarati sa zmijama i kontrolirati maloljetničku magiju. Preuzeo je vlast u dva navrata, ali na kraju je ipak umro 1998. sa 72 godine. Ubio je čak 17 ljudi u knjigama osobno, Jamesa Pottera, Lily Potter, Toma Riddla starijeg, to mi je bio otac, baka i djed, Ameliju Bones, još mnogo ljudi. Voldemort i Avada Kedavra. I na kraju, već opet je, ali pa samo da kažem, Albus Dumbledore, to je jako vještarobnjak i ravnatelj Hogwartsa, uspio je pripitomiti Feniksa, borio se protiv Voldemorta i općenito je dokazano da je jači od njega. Bio je jako moćan čarobnjak, zapovjednik reda Feniksa, glavni vještac u Charlesu, tri put mu je nuđeno mjesto ministra magije, predavao je prije preobrazbu, položio je mnogo časova, makar baš nije volio pricanje sudbine. I na kraju krajeva ubio ga je Snape, ali po njegovoj zapovjedi. To je bilo to za ovaj video. Nadam se da vam se svidjelo i do sljedećeg puta. Bok!